Prije točno 3 godine u Hrvatskoj je zabilježen prvi slučaj koronavirusa. U život su nam ušle maskice, dezinficijensi i brojna ograničenja. No dobra vijest je da se pandemiji napokon nadzire kraj. Bilo je vrlo izazovno organizirati način rada u kliničkom bolničkom centru Rijeka, ne samo za vrijeme onog lockdowna gdje je cijelo društvo praktički stalo. Moralo se voditi računa o tome da imamo COVID pacijente koje treba zbrinuti, ali da imamo i sve ostale i druge pacijente koji isto tako trebaju prikladnu medicinsku skrb. U Rijeci su u mjesecima kada je COVID doživljavao vrhunac bila osposobljena 2 respiracijska centra i 6 COVID jedinica. Imali smo 250 postelja kao krevetni kapacitet za COVID pacijente, a u najgorem razdoblju, a to je bilo razdoblje oko 20. zapravo 21. četvrtog je bio najveći broj pacijenata, 21. četvrtog 21. godine, tada je bilo 218 pacijenata. Ako gledamo COVID brojke, statistike riječkog KBC-a podudaraju se s onima europskih bolničkih centara. Od prvog pacijenta koji je hospitaliziran do danas imali smo 5550 hospitaliziranih pacijenata, imali smo 1158 pacijenata koji su preminuli s COVID-om ili od COVID-a. Posljednja 3 tjedna brojke hospitaliziranih se kreću između 6 i 8, tako da je ugašena i posljednja COVID jedinica. Možemo reći da smo doduše prije mjesec i nešto dana, 5 tjedana mislim da je, očekivali da će na jednoj konferenciji Svjetske zdravstvene organizacije doći do možda ukidanja pandemije kao takve, ali oni su još prosudili da nije vrijeme, da još imaju veliki broj po svijetu zaraženih i veliki još relativno veliki broj umrlih. Pandemija će završiti, no sada se očekuje porast kroničnih nezaraznih bolesti, prije svega onkoloških bolesnika u odmaklim stadijima. Ono što ne možemo reći, ali možemo samo pretpostaviti, je da se možda može dogoditi kroz određeno vrijeme pa i kroz nekoliko godina da će se pojaviti neki drugi simptomi post-COVID za koje uopće nemamo niti ideje kako bi to trebalo izgledati. U riječkom KBC-u stvari su se vratile na staro normalno. Nema više COVID odjela, no službeni kraj pandemije proglasit će Svjetska zdravstvena organizacija.